Kad Hrvatima spomeneš njihov stadion, obično po podu traže miš i rupu da se sakriju u nju. No čak i u Hrvatskoj postoje iznimke, iznimke kojima se divi cijeli svijet i koje su jednostavno predivne. Današnji video upravo je o tome, o čudnim i prekrasnim stadionima koji se nalaze u Hrvatskoj, a za koje je moguće da niste ni čuli. O tome više u nastavku videa. Pa mi za početak idemo u Imotski, a dok putujemo do tamo ostavite like, pretplatite se na kanal, podijelite kojem prijatelju i evo nas, stigli smo, brzi su ti avioni. U Imotskom se nalazi stadion Gospin Dolac. Zašto se zove baš tako? Jer je ime dobio po crkvici Gospe od Anđela koja se nalazi u blizini samog stadiona. Što se tiče izgradnje, trebao je biti izgrađen 1979. za potrebe mediteranskih igara koje su se održale u Splitu, ali šta može, šta su avioni bili nešto sporiji, pa je izgradnja stadiona kasnila 10 godina. Stalo na stranu, dakle izgrađen je 1989. godine, a sama izgradnja je trajala od 1987. do 1989. kao što smo već i rekli. Na tom stadionu svoje domaće utakmice igra NK Imotski, koji se natječe u prvoj županijskoj ligi Splitsko-dalmatinske županije. Evo jedan zanimljiv podatak, ove sezone odigrali su dvije utakmice na tom stadionu, imaju 100% učinak uz gol razliku 3-0. Stadion ima dosta velik kapacitet s obzirom na level na kojem se Imotski natječe, ima 4000 mjesta, od kojih je 3/4 sjedećih, dakle 3000, dok je preostali dio, odnosno 1000 stajećih mjesta. Na mjestu gdje se danas nalazi stadion, u prošlosti je bila ljevkasta udubina u kršu, odnosno vrtača. No, 1974. pa nadalje, počeli su i planovi za taj stadion, pa se onda, kao što smo već rekli, izgradio. Ono što je zanimljivo, bilo je tu i nekih problema, jer znamo da nogometno igralište mora biti u nekim okvirima. Da bi se uspjeli osigurati predviđene dimenzije, trebalo se nasuti ogromne količine kamenja i zemlje da bi se doseglo do te razine, da stadion bude ravan, naravno. Pa je tako stadion na jednom dijelu 42 metara više nego što je nekad bila ta vrtača. Zašto ovaj stadion tako lijep? Iz ovih informacija koje ste sada čuli, vjerujem da vam baš i nije jasno. No, prema ovim slikama mogli ste vidjeti koliko je to zapravo lijepo. Dakle, stadion se smjestio na stijeni, to s jedne strane, jer je naravno tu bila udubina, okolo su bili povišeni dijelovi, pa između ostalog i te stijene koje su ostale. A vrlo blizu stadiona nalazi se i Modro jezero, jedno od najljepših krčih jezera u Hrvatskoj, koje naravno dodatno oljepšava taj cijeli pogled iz zraka na sam stadion. Još par zanimljivosti vezano za to jezero. Tijekom ljetnih dana, dok vladaju velike vrućine, zna se desiti da jezero u potpunosti presuši, a tada se onda na dnu jezera igra i nogomet. Tako da veselo je tamo. Dosta smo sada, ja mislim, otišli u širinu. Ko želi više istraživati o ovoj temi, imate po internetu, možete pogledati slobodno nakon ovog videa. Mi sad dajmo ispoštovati i ostale kandidate sa ove liste. Pa ajmo brodom do Ugljana, do malog mjesta na Ugljanu su to Mišćice, gdje se smjestio stadion nogometnog kluba Sveti Mihovil. Da sam kojim slučajem odlučio raditi ovaj video prije 3 godine, ovaj stadion teško bi se našao na ovoj listi, jer tek 2018. je renoviran. A prije toga teren je bio u baš ne najnogometnijem stanju, na njemu se moglo i krumpirati pošto su rasli krumpiri, ali kao što možete vidjeti po fotografijama, danas to izgleda jako lijepo, nalazi se na samo par metara od mora, što je još više fascinantno. Tako da ako trenirate u Mihovilu i ako trebate skupljati lopte, trebat će vam i dozvola za voziti brod. Stadion je otvoren na utakmici Svetog Mihovila i NK Osijeka 14. svibnja 2018. godine. Što se tiče Svetog Mihovila kao kluba, oni ove sezone imaju jednu pobjedu ove sezone, natječu se u prvoj županijskoj nogometnoj ligi Zadarske županije i tu jednu pobjedu ostvarili su naravno na domaćem terenu o kojem sad i pričamo. Što se tiče još nekih podataka vezanih za stadion, ukratko, projekt obnove košta je oko 1,2 milijuna kuna, sredstvo je u potpunosti osigurala općina Preko. Postavila se i umjetna trava kao i nove ograde, zaboravio sam za Imotski reći, imaju prirodnu travu naravno. Nove zaštitne mreže i novi golovi, time je zapravo klub Sveti Mihovil konačno dobio normalne uvjete za rad, nakon onih krumpira. Inače, što se tiče otvorenja stadiona, utakmica završila 8-4 za Osijek, tako da bilo je veselo i na samom otvorenju stadiona.
To je ukratko i to za Sveti Mihovil koji nije toliko pjevan kao što je bio Gospin Dolac, ali i dalje je predivan i dalje se dosta može naći o njemu. Također ovaj stadion je dosta puta ispominjan u kontekstu 10 najljepših stadiona na svijetu, tako da je ovaj stadion je nagrađivan. Ono što ste također vjerujem mogli zamijetiti, nema baš nekih tribina, ali gledatelji se snađu stalno se pored terena, znamo ostalom čari tog niželigaškog nogometa. A kad smo već kod toga, uskoro slijedi i podcast vlasnikom aplikacije Hrda nogomet iz koje sam i uzeo ove tablice iz nižih liga, ćemo čuti malo i o tome, tako da pratite kanal. Dosta sam pričao, već smo krenuli prema Trogiru, pa ajmo vidjeti što nas tamo čeka. A tamo nas čeka igralište Batarija, a kao što se i prema slici može vidjeti, domaćin mora da ima dobru obranu jer su utvrde uz samo igralište. Taj domaćin je hrvatski nogometni klub Trogir, a ta dva spomenika, te dvije spomenute utvrde, to su zaštićeni spomenici kulture, Kula Kamerlengo i Kula Svetog Marka. Ovaj teren ima sličnu priču kao i onaj na Ugljanu, nalazi se dosta blizu obali, relativno slično izgleda iz zraka, nema baš nekih vidljivih tribina iako one postoje na stadionu, one su također obnovljene u ovoj renovaciji, kao i sama drenaža, a tijekom te renovacije postavljena je i rasvjeta. U obnovu terena uloženo je oko 2,5 milijuna kuna, većinom je to izvučeno iz džepa grada Trogira, no nisu previše škrti bili ni HNS, a niti općina Okrug. Ima stvarno spektakularnih prizora. Ono što također vjerujem da možete zamijetiti da je stadion praktički jedva stao, da je dosta ova druga kula nagurana blizu stadiona, ali funkcionalno je, radi. I to ovako sa strane izgleda stvarno lijepo, ako je netko bio, ako je netko doživio, obavezno napišite u komentare. Također ono što vidim po slikama, ima i nekih slika sa kula, tako da i sa njih se gledala utakmica, što je također dosta interesantno. Stadion je otvoren utakmicom Trogira koji je naravno bio domaćin i Hajduka 2. A utakmica je završila 6-0, iako znamo da pred 700 gledatelja najvažniji događaj nije bio rezultat, nego samo igralište. Također tome je prethodila i pionirska utakmica između Hajduka i Trogira koja je završila 2-1 za Bile, ali ova utakmica između Hajduka 2 i Trogira bila ipak službeno, odnosno svečano otvorenje. Što se tiče Trogira, oni se natječu u prvoj županijskoj nogometnoj ligi Splitsko-dalmatinske županije, dakle isto gdje je Imotski, klub je osnovan 1912. godine i sigurno mogu biti ponosni na ovakav stadion, na ovako igralište. I za kraj jedan malo poznatiji stadion, jedini od spomenutih koji sam vidio uživo, ali i stadion koji više nije u funkciji. Došli smo do Rijeke. Stadion se naravno doziva na ime Kantrida, a kada ga pogledate sa jedne strane možete vidjeti stijenu, a onda s druge strane imate pogled na more, eventualno na kišu jer znamo da oko Rijeke i Opatije konstantno pada kiša. Oko Kantride nažalost znamo priču, znamo da se obnavljalo, znamo da Rijeka sad ne igra na toj Kantridi i pošto se ovdje radi o čudnim i lijepim hrvatskim stadionima, nećemo ulaziti u temu Kantride kao stadiona čiji projekt se nažalost nije završio. Ali opet kažem, jako zanimljiv stadion, s jedne strane stijena, s druge strane pogled na more. Ono čega se ja sjećam sa toga stadiona, znam da je bio mrak, bili su reflektori i vidjelo se. Ma vidjela se ta stijena, došao sam s ove strane gdje je bilo more i tad se čak ja mislim još nešto malo sitno radilo na stadionu, iako mislim da je već i onda bilo blizu toga da bude gotovo sa tim radovima. Koliko ova četiri stadiona koje sam vam htio predstaviti, ima ih još stvarno puno, ima ih još stvarno divnih, ali ova četiri su ušla u uži izbor da video baš ne bi trajao predugo. Ajde da uzmemo one najljepše, one najposebnije i istaknemo ih. Ja se nadam da ste vi nešto novo i naučili u ovom videu. Obavezno mi pišite u komentare ako ste posjetili neki od ovih stadiona, kako vam je bilo tamo. I još jednu stvar, ako ima neki stadion u vašoj blizini, ako ima neki dosta lijep stadion koji medijski nije previše pokriven, slobodno ga predložite u komentare. Baš je to slabo medijski pokriven, ove niže lige ima po par foruma. To je više manje to. Tako da možemo napraviti onda i drugi dio ovog videa i predstaviti vam još neke stadione za koje niste čuli. Također recite mi, želite li ovo na svjetskoj razini, da malo pogledamo kakvih to lijepih stadiona i čudnih ima u svijetu. Ostavite like, pretplatite se, mi se vidimo nekom drugom prilikom, a do tada, lijep pozdrav! OVO,